sportski pozdrav, dragi prijatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sport nedjeljom u 16. sezoni. Ova nedjelja, vjerujemo opet da će biti zanimljiva, intrigantna, sa temama i da će vas prikovati za male TV ekrane. Imamo stvarno dobre studijske teme, imamo jake goste, dovoljno je reći nogomet i sve ono što se događa oko, ma ne samo hrvatskog nogometa, nego i svjetskog sporta. Ja bih rekao, sve ovo što je u sjeni prokletog rata, tako ćemo kazati, između Rusije i Ukrajine i reperkusije koje taj rat nosi kako za samu Ukrajinu, Rusiju, tako i ostatak svijeta. Rekli smo da imamo dobre goste, dobra imena. Moramo reći da će s nama biti doktor sa Kineziološkog fakulteta, Zrinko Čustonja, čovjek poznat po strategiji razvoja sporta u Hrvatskoj. S druge strane imamo legendarnog sportskog novinara Marija Zorka, koji će biti s nama sigurno i mudrih rečenica i naravno nogometna trenerska sjeda glava u liku Mladena Frančića, čovjeka koji prati apsolutno sve kada je hrvatski nogomet u pitanju. Budite s nama jer do kraja emisije ćete vidjeti i gostovanje. Doći nam u studio izbornik muške rukometne reprezentacije koji otvoreno je neke stvari kazao što ga je zasmetalo kada je Pero Metličić u pitanju. Govorit ćemo i o plivanju, bit će još nekih zanimljivih tema poput rukometa. Ostanite s nama, kreće još jedno izdanje emisije Sport nedjeljom. U tjednu kada nažalost i dalje prevladavaju grozne scene iz Ukrajine i Sport nedjeljom se pridružuje temi koja dotiče problematiku sporta i sportaša nastalu ruskom agresijom na neovisnu državu Ukrajinu. Top gosti u studiju pričat će o ratu i sportu u Ukrajini, ali dotaknut ćemo se i naravno i reperkusija svega. Ali dotaknut ćemo se i nikad neizvjesnijim nogometnog prvenstva Hrvatske. Dr. Zrinko Čustonja, profesor sa Kineziološkog fakulteta, Mario Zorko, sportski novinar i nogometni trener Mladen Frančić bit će s nama. Govorit ćemo o rukometu, plivanju, a imamo i zanimljivu temu o nogometnom klubu Hrvatski dragovoljac. Studijski gost u ovoj emisiji bit će izbornik muške rukometne reprezentacije Hrvoje Horvat. Imamo puno pitanja za njega, ali onog najvažnijeg, jel ima još uvijek ožiljaka sa Eurosmotre. Ostanite s nama, idemo s prvom temom. Kao što ste vidjeli u uvodu, dragi prijatelji, u našem headu, prva tema emisije Sporta nedjeljom. Nažalost, ovo je aktualno događanje oko rata u Ukrajini, rata na tlu Europe i svega onoga što taj prokleti rat donosi kada je sport u pitanju. I Sport nedjeljom kao nacionalna sportska emisija mora dotaknuti taj aspekt, ali naravno mi ćemo više to govoriti ne o strategiji obrane Kijeva ili Ukrajine ili kud Putin i njegove trupe žele, više ćemo govoriti kud sport ide i kakva mu je budućnost. Vjerujem da imamo vrlo zanimljive studijske goste. Iznimna mi je čast predstaviti profesora na Kineziološkom fakultetu, dr. Zrinko Čustonja. Lijepi pozdrav, Zrinko, i dobro došli u emisiju Sport nedjeljom. Čovjek, ja ću reći ovako, poznat po stvaranju dobrih, ja se nadam u konačnici, strategija sporta za pojedine gradove u Hrvatskoj. Dobro došli u emisiju. Hvala lijepo na pozivu. Mario Zorko, kolega, novinar. Nadam se da ćemo i danas nešto malo naučiti. Jako prigodno, kravatica žuta, jel da? Pa da. Najavili ste temu da će biti tema, naravno, agresije na Ukrajinu, ukrajinskog rata i kako se to reflektira na sport. A mora se reflektirati, itekako. O tome ćemo pričati u nastavku i Mladen Frančić, legenda hrvatskog nogometa, hrvatskog sporta. Nema utakmice koju Mladen Frančić praktički ne pogleda. Hvala lijepa na dolazku, prijatelju. Zrinko, šta se ovo sve događa u svijetu, šta je ovo, kud ova priča ide, do kad će trajati, puno je pitanja. Naši sportaši iz Ukrajine su se pojedini vratili, možda su još neki u tom istom tranzitu prema onako mirnijem teritoriju Europe. Dosta naših sportaša je i u Rusiji. Kakav je dojam te akademske zajednice o svemu ovome? Ne događa se ništa što se već nije događalo više puta u povijesti, našoj nacionalnoj povijesti, europskoj povijesti, pa i svjetskoj povijesti. Sport i rat, mnogi teoretičari povezuju, pa kaže George Orwell tamo 45. da je sport, ozbiljni vrhunski sport, zapravo rat bez metaka. I mnogi vide tu poveznicu između sporta i rata generalno,
A ono što sad ja vidim da se događa je da sport pati. Sport pati ne toliko u Hrvatskoj, ali da, na svjetskoj razini, europskoj razini. Veliki sportski događaji se otkazuju u Rusiji. Traži se novi domaćin i naće se uvijek novi domaćin. Ruski sportaši pate, ukrajinski sportaši pate još više. Mi vrlo često gledamo po medijima i sa ponosom se ističe da je taj sportaš ili boksač otišao u rat braniti svoju zemlju. Sjećamo se što je bilo u Hrvatskoj prije 30 godina kada su sportaši isto igrali izrazito važnu ulogu u hrvatskoj borbi i borbi za hrvatsku samostalnost. Dakle, ništa što u ovom trenutku što nije viđeno. Nadam se da neće eskalirati u neke nuklearne ili neke teže oblike. Hoće li se sport vratiti? Hoće. Sport će preživjeti. Sport je preživio i Prvi svjetski rat i Drugi svjetski rat. Preživio sport u Hrvatskoj, Domovinski rat. I preživit će se i ovaj sukob. On će završiti prije ili kasnije. I vratit će se sport i u Ukrajinu, vratit će se sport i u Rusiju. Ne treba biti fatalističan u tome smislu. Ali da, ovdje sad možemo vidjeti primjer kako sport, ona dječja, ja bih rekao, paradigma, sport nema veze sa politikom, kako zapravo pada u vodu i vidimo da je sport snažno prožet politikom u svakome segmentu. Ja bih rekao zaključno, sportu će biti teško, najviše ukrajinskim sportašima i ruskim sportašima, ali sport će preživjeti i krenuti dalje. Mario, nema tajne, evo ovo što smo rekli, maksimalna tvoja osobna podrška Ukrajini, ukrajinskom sportu. Ja ću uvijek ovako naglasiti ovaj ukrajinski sport, jer mi smo tu u sportskoj emisiji. Što će biti sa ukrajinskim sportom po tebi? Pa, mi se na prvom mjestu trebamo se vjerovati i nadati i dati punu podršku Ukrajini, da će Ukrajina opstati kao država i da će se odhrvati ovoj doista brutalnoj, beskrupuloznoj agresiji, invaziji. Znači, prvo, apsolutno sad je sport kao neki nastavak politike, ali u mirnodopskim uvjetima. Sport je potpuno u trećem i u petom planu i tako treba biti. Sad je borba za život Ukrajine, za ukrajinskog naroda, da uopće prođe kroz ovo razdoblje, da se odhrva i da se obrani od te agresije. Ja na tu agresiju gledam isključivo da je sad cijela Ukrajina je zapravo jedan Vukovar. Evo, mi to u Hrvatskoj najbolje trebamo znati. S tim da Ukrajina protiv sebe ima još puno moćniju, puno beskrupulozniju silu kao što je Rusija. I tu uopće nema dvojbi da su suočeni tako je sa jednom, doslovno sa takvom razaranjima, ubijanjem nezabilježen u 21. stoljeću. Zato ne bih nikakve paralele vukao na nešto ili prije. Ovo je jedno čisto ubijanje jednog naroda, ubijanje jedne države i dajemo im punu podršku i na svakom planu i na sportskom planu. Nama mogu biti samo inspiracija ukrajinski sportaši. Ukrajinski sportaši kao što su njihovi velikani, kao što su braća Kličko, koji su i izravno kao i Vitali Kličko, koji je i angažiran i gradonačelnik i Kijeva, ali i ostali sportaši, recimo jedan svjetski prvak u boksu, Usik, koji je napustio, ajmo reći, svoju jednu upravo tu poziciju, komotnu poziciju i vrlo ugodnog života u Engleskoj, da bi se priključio obrani Ukrajine. Lomašenko, isto tako, olimpijski pobjednik u boksu. Veliki sportaši, vidimo veliki nogometaši. Trener Šerifa, koji je igrao protiv Dinama, je napustio svoj klub i odmah se stavio na raspolaganje Ukrajini. I puno takvih drugih sportaša, oni koji se nisu izravno uključili, a to su doista heroji, inspirativni, a sa druge strane, neće sport zaustaviti ili sportaši moći zaustaviti ovaj rat. Ali itekako te sportske sankcije koje su uvedene i koje trebaju biti maksimalne, jer ovakvu barbarsku Rusiju koja radi to što radi, a nije to prvi puta da radi Rusiju, apsolutno treba izolirati iz međunarodne zajednice i apsolutno je treba izolirati iz međunarodnog sporta i zbog toga ne bi tu povlačio uopće paralele da trpe jednako i ruski sportaši. I moraju trpiti, i moraju biti izolirani i ne trebaju biti na međunarodnoj sceni i to je nešto što će jedan takav autoritativni diktatorski režim
kao što je Putinov režim, kojem je itekako stalo do sporta. Jasno. Rusija i ruski oligarci, ruske firme imaju itekakav utjecaj na svjetski sport. Nije slučajno bilo ni organizirano, i to savršeno organizirano, moramo reći, što je možda i nemoguće u drugim demokratskim zemljama na onaj način kako je diktatorski autoritativno bilo organizirano svjetsko nogometno prvenstvo, kojeg ćemo se mi uvijek sjećati sa igranjima u finalu. Mogu se samo, recimo, izražiti svoje divljenje, poštovanje prema ruskim sportašima koji su se otvoreno osudili Putinovu rusku agresiju na Ukrajinu i izrazili svoju solidarnost sa ukrajinskim narodom. Najbolji ruski velemajstori potpisali su peticiju i apel Putinu da se odmah momentalno zaustavi agresija u Rusiji, dali su punu podršku i svojim ukrajinskim kolegama i ukrajinskom narodu. A sad, da bi se imalo potpuno razumijevanje što to znači. Znači, na prvom mjestu je svi ti ruski šahisti žive u Rusiji. Oni su tamo, je li tako? Da. A koliko je šah, koliko je to ponos Rusije i koliko im je važan, govori o tome da je predsjednik tog saveza je Dmitrij Peskov, glasnogovornik Kremlja, znači jedan od najbližih suradnika Putina. Ali samo sekundu da ostanemo još na tom sportu, pa bi Mladena htio pitati. Puno tih sportaša koji su sad tamo, njima su stale karijere. Pa posle ove diskusije, kolega moji, ja stvarno u tom dijelu bi malo mogu dodati, ja bih samo rekao da je... Koje je njihovo rješenje? Samo taj dio? Ovoj cijeloj priči da je sport ipak kolateralna žrtva, najveća u tome. Mislim da taj sport uvijek izbližavaće i nacije i ljude. Mi znamo iz naše povijesti isto, mi smo mislili da nikad nećemo igrati Srbijom, pa smo igrali već, ili tako. Naši su klubovi igrali. I sigurno u doglednoj budućnosti ovoga, dok je situacija koja sigurno će se smiriti, da će doći opet do tih susreta. Meni je žao tih sportaša, jednih i drugih. Bez obzira ovoga, mi smo i u Rusiji imali puno i trenera, puno igrača smo imali i sad imamo isto. Tako da Ukrajini također. Tako da jednostavno ovoga, mislim da je to jedna sad pat situacija definitivno, dok se ova situacija normalno dok rat ne završi. Ja bih se poslužio sa rečenicom Ševčenka koji je prije dva dana rekao: mene nogomet više uopće ne interesira, nego me interesira situacija u Ukrajini, da se smiri, da ljudi ne ginu i tako dalje. Tako da je sad o tome razgovarati dosta, kako bih rekao, nespretno i nije pravo vrijeme dok se ova situacija ratna ne smiri. Jer sigurno da će oni igrati, igrat će još i međusobno, ali ovoga, naravno da svi sad nastoje na određen način ovoga da se vrate i ovi iz Rusije. Vidjet ćemo sad najinteresantnije ovo što će donijeti sad UEFA, jel da? Što se tiče njihovog statusa, pravnog sa ugovorima, ako vjerojatno će oni biti kao neki slobodni igrači koji će ovoga dogovoriti vjerojatno sa klubom da to bude jedan dio odštete, tako da će se oni moći vjerojatno od ljetnog prelaznog roka normalno registrirati za bilo koji drugi klub u Europi ili čak možda kod neki naši klubova. Mislim da je to ključno pitanje koje se onda njih odnosilo. A velim, ove sve strahote i ovo što su oni doživljavali i Srna i ostali što će doživjeti, to je sad jako teško komentirati jer nisam u njihovoj situaciji da bi to jasno mogu znati. Ali gospodo, kako je svijet, ovo je pitanje za sve, kako je po vama svijet reagirao? Mi kao Hrvatska, kako smo se postavili, jedino kako smo mogli i ispravno smo se postavili, sasvim sigurno. I hrvatska politika, i hrvatsko društvo i hrvatska sportska zajednica, osuđujemo sve to što se događa. Da, svjesni smo toga da to nije jedini pogled na ovo događanje, da ima velikih dijelova svijeta koji gledaju drugačije na to, koji gledaju možda i sa malim odobravanjem na to. Ima cinika koji kaže, ali ovo nije početak rata u Ukrajini, a sad smo svi tako, ono, kak bi rekli, viknuli na Rusiju. Isto se događalo i prije 8 godina kada su uzeli Krim i okupirali značajne dijelove Ukrajine, iako ima i sličnosti i razlike u svemu tome. Bilo je takih i sličnih vojnih akcija i drugih zemalja u svijetu, ali mi iz hrvatske perspektive, iz europske perspektive, jedino dobro smo napravili što smo mogli napraviti. Je li Europa ujedinjena nakon dugo vremena? Je li bilo straha da će biti ono, znaš, joj, ne bi, pusti, ne bi se štel mešati? Pa nije baš cijela ujedinjena. 40 i nešto zemalja, Europska unija je ujedinjena. Ali nisu sve zemlje. Srbija ne vidim da je ujedinjena, a dio Europe.
sa dominantnim evropskim spektakl, da. Stanovištem. Ali to je zapravo i nebitno sad prebrojavati koje su zemlje za koga ili koje su zemlje za šta. Šta će se događati s našim sportašima u Rusiji? Nemam pojma. U Rusiji, koliko sam vidio, lige normalno idu dalje, natjecanja normalno idu dalje. Niko nije zabranio ruskim sportašima nastup u bilo kojim svom klubu ili nešto. Za sada je zabranjeno samo pod nacionalnom zastavom Rusima ići na velika međunarodna natjecanja. Niko još nije istjerao Rusa iz svog kluba zato što je njegova zemlja napala neku drugu zemlju. I ne znamo će se to dogoditi i tako dalje. Ali to je sada... Mogu li, Mario, mogu li sad ove sportske sankcije koje su neke uvedene, jel mogu, nećemo reći opametiti Putina, pronaći nekakvog bruta u redovima? Ne, mogu doprinijeti kompletnom paketu sankcija. Pritisku koje su, na društvo. I da. Pritisku. Tako je, to sigurno pritisku, mogu doprinijeti. Dobro. Dodao bi da jesu neki svjetski sportski savezi su apsolutno zabranili nastup ne samo ruskim i bjeloruskim sportašima, nego i svim njihovim dužnosnicima, sucima, ostalom osoblju koji participiraju u svjetskom sportu na natjecanjima. Primjer imamo ovdje iz naše zemlje. Sljedećeg tjedna počinje u Poreču Europsko boksačko prvenstvo za seniore, seniorke do 22 godine. Svjetska boksačka federacija upravo je u petak donijela odluku nema i ne mogu nastupiti ni Rusi, ni Bjelorusi, ni naravno ni pod zastavama, ni neutralno, ni bilo kako, ni bilo ko od sportskih dužnosti. Znači nema nastupa. Apsolutno, a to treba sad ipak gledati, a to je jedna federacija koja je pod velikim utjecajem i prioritetnim utjecajem Rusa. Evo, na njezinom čelu je Umar Kremljev, jedan od Putinovih pouzdanika, isto tako i bivši predsjednik Ruske federacije, a glavni sponzor i pokrovitelj svih međunarodnih natjecanja boksačkih velikih je bio Gazprom. Bio, evo, više nije. Tu se i jasno, a na toj strani je naravno i Hrvatski boksački savez, se opredijelio da apsolutno nema mjesta ni ruskim, ni bjeloruskim sportašima da uopće sudjeluju. I mislim da je to jedini put za sve sportske saveze, jer jedino na takav način, znači po svim pitanjima, apsolutno kao što je to radi financijski sektor, bankarski sektor ili tako dalje, ono što se može napraviti, da se zaustavi ovakva jedna agresivna i ratnička Rusija usmjerena prema, ne samo, velim, sad je Ukrajina. Ukrajina je sad ovdje usporediva, velim, sa Vukovarom u pređiđu onoga da obrani, ali pod ovakvom agresivnom politikom Rusije ili tako je cijela Europa u opasnosti. Mladine, bili ti, evo, vidimo da je Mario za to, jesi li ti, Mladine, za to da na neki način taj sport bude u navodne znakove kažnjen u Rusiji zbog ovih stvari koje se događaju u Ukrajini, jer ima dosta na društvenim mrežama komentara i stavova, pa pojedini ljudi iz našeg ovoga društvenog života koji kažu pa nisu oni krivi. Pa ono što sam rekao na početku, nažalost, taj sport bude najveća kolateralna žrtva i u Ukrajini i u Rusiji, apsolutno. Međutim, sad su ovo takve drastične sankcije koje nisu bile nikad do sad donešene, znači u svim segmentima, gdje se praktički politika preljela u sve ove druge stvari, pogotovo ove sportske. I mislim da budu neki klubovi ovoga, evo, znam da je onaj Šalke, onaj Gazprom skinuo, da budu sigurno ovoga tražili druge sponzore, da budu imali određene probleme. Ali međutim, to je stav sad kompletne međunarodne zajednice koji je takav. I jednostavno mislim da je sad tu nagađati ovo ili ono, vidimo i preko ovih banaka da nisu ni sve ovoga praktički isključene. I se, znači, uvijek je ostavljen neki prostor tu koji ovoga, gdje se može. Vidjeli smo evo rješenje i kod nas kako se dogodilo za banku jel tako, gdje u biti bi opet neduži ljudi stradali koji imaju neke ušuđevine i tako dalje. Tako da je to dosta široka tema i kompleksna, mislim da je teško i ovoga razrađivati. Ali kako nismo politički, ipak ćemo mi u sportu, u ovom drugom dijelu, samo ovako još za kraj da zagrebimo. Puno ruskih firmi je involvirano u sport, evropski sport, svjetski sport. Što očekujete, gospodo, vas dvoje, ali vrlo kratko, od toga što je sad Europa, barem Europa, vjerujemo
ajde, nadamo se, i ostatak svijeta rekao hvala lijepa, nećemo više s vama, hvala lijepa, ne trebaju vam vaši novci. Uvjetno kazano. Vratit ćemo se mi tim novcima kad završi rat. Uopće ne sumnjam. Kad jednom novci dođu, dolazit će, kao što smo mi i dan danas znamo... Dobro, znali je... na Putin sad to da doćete vi meni opet? Ma, mi danas smo svjesni kakva je politička klima u Kini. Svi znamo šta se događa u Kini i po pitanju ljudskih prava i Ujgura i svega, ali vrlo rado svi odemo na olimpijske igre u Peking i na zimske olimpijske igre u Peking i prihvaćamo ta... Dobro, ali nije niko bacio bombe na ljude, ne daje, imate 5 sati da izađete iz grada civili. To upravo ste, potpuno ste upravo u ovom trenutku. Ali kad gospodin Zovko kaže osuditi ruske sportaše, zapravo je u velikoj mjeri upravo, jer ruski sport, to ne treba smetnuti s uma i zaboraviti, je nevjerojatno vezan uz rusku državu. I on je na neki način državni proizvod. Mm-hmm. I to se u svjetskom sportskom pokretu događa ne samo sada, već zadnjih nekoliko olimpijskih igara, i zimskih i ljetnih, ruski sportaši ne mogu nastupati pod ruskom zastavom. Zbog državnih sankcija koje je nametnut Međunarodni olimpijski odbor Rusima zbog problema sa dopingom. Da, da. Svi ruski dužnosnici zabranjeni im je obavljanje dužnosti u mnogim svjetskim federacijama ako su vezani direktno uz rusku vladu na ovaj ili onaj način, i to se kontinuirano događa već pa gotovo cijelo desetljeće ili zadnjih 5, 6, 7, 8 godina. Baš zbog te izrazito velike veze države, politike, ruske politike i sporta. I s te strane je to potpuno opravdano, potpuno normalno i potpuno, potpuno logično. Ali mi ćemo se vratiti. Dakle, ni ne treba sad zatvoriti i reći je, vi Rusi više nikad nećete nastupiti nigdje. Naravno da će nastupiti sportaši prije ili kasnije. Skoro su nastupili sad na zimskim paraolimpijskim igrama. Da, skoro. U zadnji čas je zabranjen, zabranjen nastup. Da. Ali evo samo kratko prije k prvog dijela, da odemo na kratki propagandne poruke i odmor, samo jedna rečenica. Jesi li, Mario, očekivao malo da će se naši sportaši koji su u Rusiji ovako oglasiti? Sportaši su jednostavno takvi, ne treba ili kod onih koji su i tamo u Rusiji. Oni prvenstveno sad, i naravno svako gleda sebe, da, svoj interes prvo u tome. Mi možemo sad reći moglo je ovako, moglo je onako, niko od nas nije u njihovoj koži i zna što se događa. Možda smo mogli ili to priželjkivali da jedan Dejan Lovren, reprezentativac, jedno izbjegličko dijete, ne iz izbjegličke obitelji koja je to prošla, koja je bila protjerana iz Bosne i Hercegovine i koji su došli u Hrvatskoj, da će možda, a voli biti itekako aktivan i imati mišljenja o svemu i što treba i što ne treba, ovako, da je sad jednostavno, dok je u Rusiji, u St. Peterburgu, dok igra za Zenit, a Zenit je isto tako Gazpromov klub i Putinov klub, ajde. Tako je, za koje navija. Ali je isto tako u njegovoj situaciji je nemoguće, on je čak i ono javno morao očito tamo sa upravom i sa direktorom u komunikaciji reći da neće napustiti Zenit. E sad, velim to, ovo su u velikim događajima, ovo je jedna strašna tragedija Ukrajine, ukrajinskog naroda i za Europu, za sve nas ovdje u takvim velikim. Neko i napravi velike poteze, neko naravno se ostane u kutu i ostane tako. To je nešto sa čime će svi oni jednog dana živjeti i preispitivati se gdje su bili u trenutku kad se nešto događa. Rekao je... povijesnog događaja, ako mogu samo kratko. Povući paralelu. 45. završio drugi svjetski rat. 48. olimpijske igre u Londonu, još razrušen London. Njemačka i Japan nisu pozvani. Već 52. Njemačka je pozvana i nastupa na olimpijskim igrama i samo 20 godina kasnije, 72. Njemačka je domaćin olimpijskih igara. Da. Dakle, to je pokazatelj koji je bio puno krvaviji svjetski rat, puno više žrtava, barem nego sad što ima u ovom ratu. Sport to preživi, sažvače i krene dalje. Ja se slažem da treba se pronaći neki brut koji će staviti nekoga u kut, ali da mi ne stavimo u kut naše partnere, kratki predah i vraćamo se u studiju, a onda ide nogomet.
Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaši ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti, preljepe hostese, Sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni Anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, Sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Skelin Monti Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alustolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Mikronis. Broj jedan je za tehniku i razne aparate. Dostava diljem zemlje, najbrži su, znate. Kad ljudi jednom dođu, tu se uvijek vrate. To je ime kvalitete, zapamti Mikronis, brate. Odabir za svako, kvaliteta, tradicija, za tehniku je zakon. Izabereš, klikneš, super cijenu platiš. Kad jednom ovdje dođeš, uvijek tu se vratiš. Mikronis. Ponekad, jedan prst je sve što vam treba. Kaži svima sretni prst i uživaj u najjačim bonusima Krokazino. Tvrtka Promo vodeći je proizvođač montažnih kuća u Bosni i Hercegovini i regiji sa 60-godišnjim iskustvom u proizvodnji. Posljednjih godina prisutni su u Skandinaviji kao i drugim zemljama zapadne Europe. Kupcima nude fleksibilne i funkcionalne kuće koje jednostavno prilagoditi individualnim potrebama. Misija tvrtke je izgradnja domova u kojima ćete se zaista dobro osjećati. Sve što trebate za novi dom, Promo. Evo da sada, dragi prijatelji, nakon kratkog predaha, Mladen Frančić, nogometni trener, Mario Zorko, sportski novinar i Zinko Čustonjak, profesor, doktor sa Kineziološkog fakulteta. Gospodo, hashtag Livaja ostani, je tako, Mladene? To je Bruno, vaši bimac. Bruno Petković, Oršić, Rijeka, Tomić rade dobro, Bjelica je tu. Ajmo, evo sad ću krenuti od Marija. Mario, hoće Dinamo obraniti titulu prvaka, ali po ovome nekom rasporedu koliko se puta veliki sastaju, najbolje će mogu profitirati možda Osijek i Rijeka.
To smo nešto pričali. Da, da, pa, mislim, Dinamo ima najnezgodniji raspored što se toga tiče, ali ima i prednost. Evo, Osijek i Bjelica izgubili su sad bodove protiv Lokomotive, dva boda kao što je izgubio protiv Lokomotive i Dinamo. I sigurno je da će Dinamo, da li će obraniti titulu prvaka, isključivo odlučivati rezultati u derbijima. Dinamo ima tri utakmice sa Hajdukom, od toga dvije na Poljudu. Dinamo gostuje na Rujevici i Dinamo igra doma sa Osijekom. I te utakmice će presuditi prvaka. Dinamo objektivno po svom potencijalu, po kvaliteti, bi trebao imati puno veću bodovnu razliku, jel? Ispred ostalih, jer Dinamo je ipak ima igrače i momčad koja vrijedi kao što Hajdukova, Osijekova i Rijekina vrijede zajedno. Znači, Dinamo je tu apsolutni favorit. Dinamo nije to lako uvijek dokazati i ovako, jer Hajduk je u velikom usponu, u velikom zaletu. Osijek se jako isto tako pojačao i u euforiji su. Rijeka uz trenera Tomića najugodnije i najveće iznenađenje s obzirom na kvalitetu igrača koje ima i prema onome što pokazuje. Tako da isključivo će ti međusobno derbi odlučiti. Dinamo bi trebao biti uvjerljiviji, ali Dinamo je isto tako u prvom dijelu sezona odigrao za trećinu više utakmica od svojih konkurenata u Europi. I sa takvim, ali to je za klub takvog budžeta, jasno, takvog ugleda ili tako normalno, i to je za Dinamo bi bilo potpuno neprirodna situacija da ne igra Europu. Jasno. Mladene moj, ono što smo rekli, puno utakmica gledate na tjednoj bazi. Kažu neki komentari, ako Osijek bude prvak, to će biti ono raritet, ekipa koja možda i naj, uvjetno kazano, nema ljutnje, najružnije igra će biti prvak. S druge strane, govore o Rijeci kao najskromniji roster, ali to sve nekako funkcionira, nisu opterećeni. Dinamo, rekli smo, snažna ekipa, povijesno posložena. Hajduk koji je u enormnoj euforiji i tako dalje. Kako ti to vidiš, kako vidiš nastavak prvenstva koji je stvarno, stvarno top? Kao prvo, ja ću malo dopuniti Zorka. Znamo da je ranjen lav najopasniji. Sa tim ću početi. Čekaj, šta si rekao, da ćeš ga udariti? Ne, da ću ga nagovoriti. S obzirom da ja i kolega teško možemo doći do riječi pored njega, da je ranjen lav najopasniji. Ovo što je sve on lijepo komentirao oko Dinama. Dinamo je, ne znam da vam zna podatak, izgubio maksimum 14 bodova. Sad ti 14 bodova stavite u tablicu i to je ono o čemu on malo prije pričao. Međutim, to je nogomet, to se dešava. Ja se u jednoj tezi ne slažem sa njime, a to je objektivno da ove utakmice, s obzirom da imamo sad ove godine stvarno specifično prvenstvo, da imamo četiri kluba koji imaju podjednake ambicije. Čak su najopasniji, po meni su najopasniji, mi svi pričamo stalno o Hajduku i Dinamu, a najopasniji su Rijeka i Osijek. A sad ću to obrazložiti jasno. Rijeka i Osijek imaju tri utakmice koje igraju međusobno, govorimo ova četiri. A Dinamo i Hajduk imaju pet. I to je velika razlika. Znači, to je sad u igri 10 kola je do kraja, to je praktički 30 bodova. I znači, ko će u tom trokutu njih najviše bodova između njih osvojiti, taj će biti sigurno prvak. Tako da ti rezultati objektivno s ovim klubovima iz ovih dijela, uzet će još i Slaven, možda Hajduku, kome okay. Hajduku će uzeti, polako. Uzet će sigurno bod jer im ne leže. Evo, vidimo da je Rijeka od 6 utakmica, 5 je dobila na Poljudu. Znači, ima momčadi koji ne leže. Objektivno, onda Hajduk dobiva na Rujevici, tako. Bez obzira, 1-0, 9-0, Caktaš ili sada 3-2 kad su dobili. Tako da hoću reći da te utakmice između njih će odlučiti u biti, jer to je sve sad na bod dva razlike. Ali Mladen, znači, ti si trener. Dalje, da kažemo, sad idemo u strukturu momčadi. Sve momčadi. A prije nego što idemo u strukturu momčadi, samo jedan odgovor. Trener si, sa rakursa trenera. Da. Gdje vidiš najbolji potpis? Kod Kopića, Dinama, jel? Tomić, Rijeka, Dambrauskas, Hajduk, koga sam preskočio? I Bjelica, naravno, Osijek. Pa mislim da je objektivno Bjelica najbolji trener u HNL-u, tu je odmah iza Tomić, apsolutno. Tu nema nikakvog zbora. Ali prije sam trebao reći o strukturi momčadi. Okay, nije istina da Rijeka ima slavu momčadi.
Rijeka ima 3-4 igrača koji bez problema bi igrali. Mi smo rekli slabu, možda Rostev. Prvi bez problema igraju Dinamo. To je Drmić, to je Murić, to je Pavičić koji je fantastičan igrač, ima odličnog golmana. Prema tome, Rijeka možda ima problema malo u fazi obrane. Oni su i sad doveli stopera. Ja sam gledao utakmicu na Rujevici kad je bilo sa Dinamom 3-3, kad su trebali 4-3 izgubiti da Andrić zabije tamo gol u 2 minuti prije kraja. Međutim, kod momčadi je strahovito bitno da ona dobro izbalansirana. Po meni Osijek ima strahovito dobro izbalansiranu momčad i sad su dobili 2 pojačanja koji još nisu ni blizu onoj formi. Mi znamo da je Caktaš bio 2 godine prvi strelac lige, po 20 golova je zabijao. Jučer je imao jedan šut u Kranjčevićevoj, da je zabio već 3 gola, da je zabio već kak je došao, a nije bio spreman, imao koronu tako dalje. Lovrić je tek sad došao, znamo koliko Lovrić. I oni će te utakmice neke odlučivati. Ono što Osijeku možda fali, Škorić igra odlično, Traga stvarno igra ovaj protiv Dinama kad sam gledao igra odlično. Ono što njima fali sada, fali im je Rezovi golovi, koji je van forme već dugo. To sad kompenzira malo Mamce, Topković koji lazi, ali nije to još ono pravo što njima, kako je on zabio golove na ove centrašute koje oni imaju dobro. Oni igraju strahovito disciplinirano, igraju jedan natjecarski nogomet, čvrsti nogomet igraju. Prema tome mi znamo koji godinama prati i kolega je pratio Osijek, da su igrali agresivno čvrsto u Osijeku, da nitko nije mogao baš tako lako dobivati utakmice. Prema tome i odlično su vođeni. Ono što bih još isto rekao, imaju fantastičnu atmosferu, imaju najbolji PR u prvoj ligi od svih klubova. Ko? Osijek. PR bolji od Hajduka imaju. Za tebe nemaju bolje, ali ja sam vidio i pratim njih dosta, imaju stvarno jako puno što rade sa momčadi, što mi se strahovito sviđa, što su pred Božić novu godinu imali fantastične ideje koje su radili, znači rade jednu atmosferu, stvarno Slažem se, ali vidim ja da ti navijaš za tu stvar, ali... Ne, ja navijam za Dinamo, ja govorim objektivno šta se može dogoditi. Okay. Šta se može dogoditi, jer objektivno Hajduk i Dinamo se mogu ispucati na svojim utakmicama, to je definitivno jasno. I dalje da Zorka napuni. Dinamo da je dobio Lokomotivu, opet ne se bi izgubiti u Splitu ako misli prvak. Tako da hoću reći da će ti derbi krojiti sudbine. Jasno. Ali me zanima sad, samo da damo i profesoru jednu, bar 2 rečenice. Malo smo onako cinično, ja ću reći, najavili projekt spašavanja Hajduka, recimo to tako, sa planom i programom, kako se to, strategija. Je tako? I Bog me sad moramo malo reterirati jer Hajduk igra dobro. Od kad se usvojila strategija Hajduka, Hajduku krenulo jako... Zrinko Čustanja je sudjelovao u njoj, zato ja jako dobro. Ali mene silno veseli liga, naša liga i događanje u našoj ligi, ali jako me zanima i to će pokazati kvalitetu, je li zaista kvaliteta hrvatskog nogometa dignuta na onu razinu na koju mi mislimo da je dignuta, kraj ljeta i početak jeseni ove godine kad krenu europska natjecanja. Ako nam se opet dogodi da imamo jedan klub koji vuče europske bodove i hrvatsku ligu, a 3 kluba ispadaju vrlo rano u europskim natjecanjima i tako od godine do godine sa par izuzetaka, onda nismo digli ligu, onda smo tamo gdje jesmo, natjecanje unutra možda malo zanimljivije. A iako u nogometu ne igraju novci, to je svima savršeno jasno, ipak je indikativno. Dinamo je na budžetu 400 plus miliona kuna, mislim da je prošle godine bio i prema 450 miliona kuna. Rijeka, Osijek i Hajduk su na negdje 100 do 120 miliona kuna godišnjeg budžeta. I to je ono što može potencijalno stvoriti ogromnu razliku u tim momčadima i možda biti i onaj jezičac na vagi koji će preliti na stranu Dinamo. E sada upravo ovako, da nam ne isuri vrijeme, ali volio bih čuti i vas dvoje ponovo po ovom pitanju. Sad smo rekli jedan detalj, Dinamo je taj koji vuče svih ovih godina te bodove. Osijek, nekako uvijek imamo sigurnost, apostrofirali smo ga Mladene i Mario u Bjelici kao neku sigurnost, kao nekakva ona bova, plutača, znaš, ako ništa drugo imamo Bjelicu, pa će on nešto iz čarobnog šešira izvući. Stvarno hvalospjeve o Tomiću i tome kako je Rijeka posložila ekipu i oni svi ti klubovi, pogotovo Rijeka, tu je, u europskim natjecanjima, pokušava, ne ispada u prvom kolu. Da ne ispane sad stvarno, ne želim biti odvjetnik Hajduka, ali o Hajduku puno toga ovisi kad se već ovako euforija stvorila u ovom prvenstvu, kako će završiti prvenstvo, znači
trofej jedan ili dva ili nijedan i ulazak u sljedeću sezonu gdje nama nasušno bodovi trebaju. Nekako mi se čini da Rijeka možda opet neće ispast u prvom kolu. Osijek također, Dinamo pretpostavljamo. Šta će biti s Hajdukom? Može li Hajduk izdržati ovaj tempo? Pa razgovaraš sa Zdravkom Rejićem i tako dalje. Dakle, Hajduk si je nametnuo taj tempo i to je jedino normalno za Hajduk, za tu veličinu kluba i vidimo koliko to znači za cijelu Dalmaciju i za vojsku doslovno Hajdukovih navijača. I to je najveća snaga, energija Hajduka, ta bezgranična odanost i ljubav i navijača koji su sve otrpili, te i istrpili i ono otpadanja, ne znam, od tobola, razno razni, pa da, znamo što mislim. Tako je, od klubova sa Malte, tako, od bilo kakvih amatera. Hajduk je napokon, dolaskom Jakobušića, doista je preokrenuo strategiju i zahvalom i ovo da je napravljena jedna normalna strategija, jer funkcija Hajduka je da bude u vrhu, da osvaja trofeja, da igra Evropu. Funkcija Hajduka nije da ima kao četvrto mjesto u HNL-u ispada u tobo ali vječan ili za takvih šupljih floskula koji su bivši stratezi Hajduka, znači od Brbića, Stanića, Kosa, tako i tako nametali. To se vidi. I Hajduk je napravio fantastične stvari dolaskom, naravno, Livaje, povratkom Kalinića koji još ne daje, ne znamo da li će ni da do kraja, dolaskom drugih nekih igrača, fantastično stvari. Hajduk je sad legitimni kandidat za titulu kao što je i Dinamo. Evo. Jasno. Hajduk je naravno, Hajduk zaostaje za Dinamo, ali Hajduk ima i te tri utakmice protiv Dinama. Ja ne mislim tu da će Osijek izdržati do kraja. U svaka čast Bjelici, rekao je i gospodin Frančić, Osijek ima najbolji PR, Bjelica ima najbolji PR, Bjelica to zna jako dobro kako treba sa medijima i sa pojedinim i sa bitnim njemu novinarima komunicirati i kako se radi. Osijek to ne daje na terenu, što smo vidjeli prema puno utakmica koji su se praktički su klub koji je najviše bodova osvojio na kraju u nadoknadima, ali to mora jedno stat, možda je i sad s Lokomotivom to stalo. Tako, da? A Dinamo nije sporan, Dinamo ima momčad po kvaliteti i jaku koja bi trebala upravo sa tim bodovima koji su pogubljeni što doma. I Dinamo nikad nije ovoliko bodova izgubio u derbijima. Dinamo je dva put igrao neodlučeno sa Rijekom, Dinamo je izgubio u Osijeku, Dinamo je izgubio u Maksimiru od Hajduka. To se nije događalo prethodnih sezona, ali to se događalo ipak u periodu kad je Dinamo igrao Evropu i bio je koncentriran negdje drugi. Apsolutno najviše. Ne treba ni zanemariti. Ipak još i Rijeka i Osijek moraju odigrati polufinale kupa. Hajduk će biti i u euforiji tog finala kupa i da će i te utakmice u ovome itekako utjecati na rasplet prvenstva. Rekao si, Mladene, da ti nekako emocija najviše ide prema Dinamu, pa ajmo sad što je trenutno možda problem Dinama. I stalno, naravno, se spominje Bruno Petković, spominje se neki novi klinci koji pak igraju dobro, poput Šutala, jel tako, jedne konstantne Mislava Oršića i tako dalje. Je li u formi trener Dinama, kako ti, s kojim problemima se Dinamo susreće, a gdje su mu prednosti? Prije ne okrenem na to pitanje tvoje, ja ću, ne sad zbog tebe, ja ću malo još završiti strukturu momčadi. Meni je strahovito, ove tri momčadi koje nisi dozvolio, meni je strahovito drago da se Hajduk digao. Ja sam to i isto u prošloj emisiji pričao, jer Hajduk ipak uvijek, dok je Hrvatske, bit će uvijek najveći derbi Hajduk Dinamo. Bez obzira gdje god na kojoj poziciji bio Hajduk, to znamo jako dobro. Tako je i drugim europskim državama. I sigurno da Hajduk je sad dolaskom tvoga Livaja, jel tako? Mogli Livaja, dobro. Treba. I mi je nažao što Hajduk nije povukao neke još svoje igrače koje ima odlične na posudbama, kao jednog Kalika iz Gorice koji je izvanredan vezni igrač, koji ništa nije slabio od ovih igrača što su doveli. A najbolji primjer mi je ovoga, žao mi što nisu vratili Jakoliša onoga. I vidjeli su evo ga, ovog Sahitija kog su vratili. Znači imaju ovog Bilka, znači imaju još ovih mlađih igrača. Čolina je odličan igrač. Dobro. Je, to je jedna budućnost Hajduka po meni. Mi znamo kad je bio Hajduk najjači. I koja generacija kod pokojnog Kivića koja je bila najjača i koja je igrala izvanredan nogomet. I u Europi, što je rekao profesor, jako dobro. Misliš sa svojim igračima? Da, okay. Sa svojim 100% igračima. Okay. Ali ajmo Dinamo, da ne isturi vrijeme. Polako. Isurit će nam vrijeme? Neće vrijeme isturiti. Dinamo sigurno da ima dosta rezervi još,
To se vidjelo i proti Sevilje kad su ovi igrači ušli, sada da nabrajamo Špikić, Menalo i tako dalje. Dinamo ima izvarednu lijevu stranu kad igraju stalno lijevo, Bočka i Oršić, to je najbolja lijeva strana u Hajnelu, sigurno bez konkurencije. Uh-huh. Jer ima i dobar jedan drugi centrašut, ima i dobar udarac, prema tome zabijaju golove koji će sigurno još doći. I možda ima sada malo problema u toj zadnjoj liniji jer su povređeni neki igrači, ali je izvaredan ovaj Šutalo koji igra izvaredno, koji igra na nivou, mogu reći, reprezentacijskog nivoa sigurno. I ovoga, ima dobre pozicije bočne. Međutim, mora se napraviti ipak ta kemija. Mora se jedna pozitivnija atmosfera napraviti. I ono kako su oni ušli i u Sevilji, kako su ih, bez obzira što su primili ono, ono golove, kako su igrali tu proti Sevilje, kako su igrali prvo kolo proti Rijeke. Oni dok se vrate na tu razinu i sigurno da postoje velike rezerve, ne treba uopće to sumnjati u Petkoviću, koji će prebroditi ovu krizu, koji je izvredan igrač, koji je jako puno dao Dinamu, a i Hrvatska nogometu treba reprezentaciji i pored Livaje tvoga, tako da ne budemo mislili da smo ga izostavili. Ovoga, tako da ovoga, To su te rezerve isto ovo što smo rekli kod Osijeka. Znamo kvalitete Caktaša i Lovrića. Prema tome, ako ti igrači proigraju, sigurno da budu to jako interesantne utakmice i samo da tu budu nijanse odlučivale u tome ko bude u boljoj formi tog momenta i bolji rezultat ostvari. Za kraj doslovno, hvala, za kraj doslovno, ko je zaslužan za ovaj uspjeh sa TV pravima, Mario? Hrvatskog nogometnog savjeza? Da. Pa isključivo Hrvatski nogometni savez, predsjednik na prvom mjestu. Je li to pobjeda Marijana Kusića? Pa ne znam da li bi to trebalo pobjedom, mislim oni su sklapali. Uspjehom. Tu je i dopredsjednik saveza vrlo utjecajan Damir Mišković. I ovako, to je vrlo poslovan potez da se to napravilo. Dobro, koga je zgotovio po tebi? Koga je... Pa mislim, on koji je zadužen za to, a to je na prvom mjestu predsjednik saveza koji ga vodio Marijan Kusić. Okay, to pitam, je odlično. Ono je doista do sada bilo smiješno zapravo da od TV prava... Kaže 600.000 kuna sljedeće godine, drugoligaš svaki će dobiti. Daj Bože, da to ide svake godine više, jer nogomet mora imati TV prava. Klubovi moraju znati u početku sezone, kod nas je ta potpuno neprirodna, neodrživa situacija, da klubovi ulaze u sezonu, da praktički ne znaju kakav će biti budžet, jer ovisi isključivo od toga koliko će igrača prodati, koliko će utržiti na transferima i u slučaju Dinama, koliko će biti nagrada UEFA za postignute rezultate. Znači ti u sezonu ulaziš praktički sa nulom na računu, računajući prihod od ulaznica i kako je do sad bilo od TV prava ili ne daj Bože od pomoći grada. Jasno. To je jako bitno, jako važno. I da je dobar putokaz ne i samo za nogomet, nego prema tome trebaju ići i ostali sportovi. Kod nas, nažalost, nema praktički sporta na nacionalnoj televiziji, ovog domaćeg hrvatskog sporta, nastupa hrvatskih klubova, sve je otišlo na... Sad će biti u jeseni bude, sad u jeseni. Eto, i to je veliko. Dobro, to ima je tu i nacionalni sportski kanal, sportska liga, televizija koja bi mogla poslužiti kao platforma. Dobro, okej, jasno mi je kud ta priča ide, ali svakako, što kaže sportski djelatnici, pogotovo drugoligaši, jer oni su naša esencija, kažu, taj novac će nam ono vrijediti suho zlata u sljedećem periodu za sve one akcije koje treba. Gospodo, moramo dalje, čeka nas rukomet i razgovor sa izbornikom Hrvojem Horvatom. Imamo još nekih događanja koja su aktualna bila. Profesore, hvala lijepa na dolasku u emisiju. Malo smo onako dotakli, dali više podršku ukrajinskom sportu i ukrajinskom narodu u ovim teškim trenucima. Dotaknuli HNL koji je uvijek interesantan. Mario, hvala ti lijepa na dolasku i dalje pratim sve i učim. Hvala i treba davati maksimalnu i u svakoj prilici svugdje podršku Ukrajini, ukrajinskom narodu. Mi to znamo. Znamo kako je Hrvatska i kako je bila divljačkoj agresiji izložena i to je naše. Jasno. A velim i da se zaustavi ovo. To je civilizacijska i patnje, tako je, stvar. Mladene, još uvijek želim učiti od tebe i hvala lijepa na dolasku. Upio sam svaki detalj, pa i ovaj sa Markom Livajom. Hvala lijepa. Nismo sve još završili, još ćemo. Ali još ćemo, do kraja sezone. Do kraja sezone puno još toga. Malo...
Obranu si naučio, moramo sad vezni red pa ovoga zavljati. To. I ovo sa Livajom. Hvala puno prijatelju i puno zdravlja, puno sreće i družimo se kroz emisiju još do kraja da vidimo gdje smo kad ovi dođu derbi. Idemo dalje, imamo jedan zanimljiv prilog, kolega Vlado Turković osvrnuo se upravo na Ukrajinu i na, sad smo govorili o gornjem dijelu, ali i o donjem dijelu Hrvatske nogometne lige. Do kraja emisije Hrvoje Horvat, izbornik rukometne reprezentacije, bit će s nama. Nema osobe koju nije zabrinuo suludi rat u Ukrajini, a pogotovo sport i sportaše. Ne samo one koji su ostali s puškom u ruci ili pak one u Rusiji koja je pod sankcijama da se izbaci iz svih natjecanja, već i one koji su napustili svoje kuće ne znajući kakva im je budućnost uopće i hoće li njihovi najmiliji preživjeti ovu glupost svjetskih razmjera. Povijesno gledano, ratovi su uvijek zaustavljali sport. Ekonomske krize bi mu naštetile. Nasuprot tome, bilo kakav ekonomski rast jačao je tu granu koja nas svim svojim ljepotama veseli u svakom trenutku. Oduprijet će se svijet, u to vjerujemo, no kad i kako, to možemo samo nagađati. Ukrajina je tu sama, baš kao što smo i mi bili uz tapšanja moćnika koji misle da će novcima sve riješiti dok narod pati. Dragi prijatelji, dragi Hrvati, hvala vam svima na podršci. Ja sam u Mađarskoj. Hvala vam puno i molite se za Ukrajinu. Povucimo tu paralelu s nečim najinteresantnijim, sportskim što se događa kod nas, a to je ovo sezonsko nogometno prvenstvo. Sjajno je jedan navijač Hajduka stavio objavu na društvenim mrežama: ako nam sad pokvarite ovo prvenstvo, imat ćete posla s navijačima, s Torcidom, da ne ulazimo sad u detalje. Nadamo se da će upravo taj naš nogomet biti nešto lijepo što nam se događa. No koliko puno se priča o klubovima koji se bore za titulu, toliko malo se priča o klubu koji je poput Ukrajinaca ostavljen sam. Tek poneki jeftin tekst, a samo njegovo ime upravo je temelj naše domovine. Hrvatski dragovoljac, simbol hrvatstva, povijesnih činjenica i sentimenta cjelokupne nogometne hrvatske javnosti kojeg, gle čuda, spašavaju Palikuća i Tadija. Uz vjerovatno amen gazde Rijeke, koji u nekim trenucima očito želi glumiti Mamića. Ali mu to baš ne uspjeva, kao što mu nije uspio niti posao sa TV pravima. Ono što su Palikuća i Tadija zamislili, pitamo se od idućeg kola kako će to izgledati kad Rijeka zaigra s hrvatskim dragovoljcem, odnosno Rijeka protiv Rijeke. Pitam vas, kakva je regularnost? I kakva će biti opstojnost hrvatskog dragovoljca? Shvatio je to Marijan Kustić, prvo ime HNS-a, malo kasno predvidio, pa se neće moći slično ponoviti od nove sezone. A i Miškoviću je pokazao svoje pregovaračke sposobnosti, kako se to radi, te je dogovorio u tjedan dana ono što je on preko svojih londonskih odvjetničkih kuća nije mogao u više navrata. To ne može nikako biti profitabilno, niti će ikad biti na ovakav način profitabilno. Postoje sistemi kako bi možda moglo biti, ali pustimo to za neku drugu temu. Da. Kad je naš hrvatski dragovoljac ostavljen na milost i nemilost treneru bez licence Tadi i nekom koji je zbog balkanskih kombinacija otišao iz Njemačke, da ne kažemo drugačije, primjer transfer mladog Lovrena. Nije sve uvijek ono što si rekao, nije o financijama. Pa da ne spominjem kako je sportsku politiku vodio Nürnbergu kad je kroz relegaciju skoro zaplivao u treću ligu, a planiralo se prema prvoj utakmici s Ingolstadtom, spasila ga je zadnja sekunda. Sjetit će se on, a možemo o tome podrobnije u sljedećim emisijama. I sada se pokušava sličan scenarij odlukom Rijeke koju potkrepljuje priča na spominjanje Bjelice o korporaciji. Sve iza svega stojim, iza svake riječi. Jako dobro znam šta pričam. Sve se to radi na uštrb igrača hrvatskog dragovoljca koji pate, baš pate sa svojim obiteljima, bez milosti i bez minuta na terenu, bez novaca naravno, to znamo i od prije. S upravom, odnosno predsjednikom Marinkom Perićem, koji je srčan i daje sebe u taj klub. Ne amnestiramo ga, ali je očito pogriješio i izgubio kompas, pa sad ne zna gdje je Donbas, gdje je Kijev, a gdje je izlaz za Poljsku. Pozivam sve navijače kluba hrvatskog dragovoljca da nam pomognu. Nije kasno okrenuti se svojim snagama, pripremiti se za novu sezonu. Ima i jačih klubova u jačim ligama koji su ispadali u druge lige i vraćali se. Pa šta sad, sve je to sportski. Imate u klubu Sunaru trenera s licencom, tajnika, ostale vrijedne drečke i dobar podmladak. No ima jedna indijanska poslovica za kraj koja kaže: ako izgubiš karakter, izgubit ćeš i prijatelja. Laži, izgubit ćeš sebe. Čovjek ima odgovornost, ne silu. Zato vjerujte u svoje ljude, baš kao što to moraju Ukrajinci, naši saveznici s početka priče. Slava, slava, Ukrajina!
govorit ćemo o rukometu, plivanju. Studijski gost u ovoj emisiji bit će izbornik muške rukometne reprezentacije Hrvoje Horvat. Imamo puno pitanja za njega, ali onog najvažnijeg, jel ima još uvijek ožiljaka sa Eurosmotre. U ovoj igri su znanje, planiranje i eliminiranje. U igri su ljubav, sreća i strah. U igri je pobjeda, poraz i strast. Crobet, sve je u igri. Svatko ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove, taj dan rezerviran je za obitelj, mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Mikronis. Broj jedan je za tehniku i razne aparate. Dostava diljem zemlje. Najbrži su, znate. Kad ljudi jednom dođu, tu se uvijek vrate. To je ime kvalitete. Zapamti Mikronis, brate. Odabir za svako. Kvaliteta, tradicija. Za tehniku je zakon. Izabereš, klikneš, super cijenu platiš. Kad jednom ovdje dođeš, uvijek tu se vratiš. Mikronis. Tvrtka Promo vodeći je proizvođač montažnih kuća u Bosni i Hercegovini i regiji sa 60-godišnjim iskustvom u proizvodnji. Posljednjih godina prisutni su u Skandinaviji kao i drugim zemljama Zapadne Europe. Kupcima nude fleksibilne i funkcionalne kuće koje jednostavno prilagoditi individualnim potrebama. Misija tvrtke je izgradnja domova u kojima ćete se zaista dobro osjećati. Sve što trebate za novi dom, Promo. Skelin Monti Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alustolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Dođite i uživajte u našoj domaćoj kuhinji i prirodnom okruženju na dvije predivne terase. Mislili smo i na vaše najmlađe koji će u svom Kids Corneru moći igrati se dok vi u miru uživate u specijalitetima našeg šefa kuhinje. Život je kao more. Ponekad je tih i miran, a ponekad uzburkan. Ali nakon svake nevere dolazi sunce i naš brod plovi dalje. Jadransko osiguranje širi se izvan Hrvatske i postaje Adriatic osiguranje. Budite uz nas i na ovoj plovidbi, jer kad smo sami, mi smo samo kap. Ali kad smo zajedno, mi postajemo ocean. Adriatic osiguranje za plovidbe pred vama. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i fritomisli. Maredo, ručak za bolji dan. U 13. kolu rukometne lige prvaka u Zagrebačkoj areni je hrvatski prvak PPD Zagreb ugostio Kiel i nažalost izgubio 28-27 primivši pogodak sekundu dvije prije kraja utakmice. Inače vidjeli smo vrlo dobro izdanje našeg prvaka koji se hrabro muški postavio naspram rukometne supermoćne ekipe predvođene našim Duvnjakom i naravno norveškim čarobnjakom Sagusenom. Kada primiš gol u zadnjoj sekundi, znaš kakav je to šok, a s druge strane sreća za njemačkog predstavnika. Pa evo šteta na kraju tih izgubljenih bodova, mogu slobodno reći da smo barem jedan bod zaslužili. U velikom dijelu utakmice smo vodili, igrali smo jako dobro, jako smo energični bili, obrana je funkcionirala i baš šteta za taj zadnji šut, čovjek je pogodio stvarno svaka mu čast, ali šteta, moramo se sad koncentrirati na Aalborg, tamo moramo ići po bodove jer ti bodovi nam znače prolaz grupe, tako da nadamo se najboljem u Danskoj. Dobro, ako ste uspjeli protiv Kila ovakvu dobru partiju odigrati, onda vjerojatno ćete možda i gore nešto postići.
Pa nije samo protiv Kila, mi pogotovo ove sezone mi praktički mi nemamo ono... Protiv Segeda. Pa. I protiv Segeda, mi ove sezone nemamo lošu utakmicu. Mi smo zadnjih 7-8 utakmica u Ligi prvaka ili pobjedili ili izgubili 1-2-3 razlike. To je velik napredak u odnosu na prošlu sezonu, tako da mislim da možemo reći slobodno da idemo po bodove u Dansku. Ovo je jako teška utakmica, mislim da je Zagreb bio fenomenalan, mi smo spretno, sretno pobjedili, a i sam ne znam kako, ali to su takve utakmice, ja bih prije svega čestitao Zagrebu na fenomenalnoj utakmici, fenomenalnoj borbi. Jednostavno, ja mislim da je bilo guž za gledat, svakakvih poteza, svakakvih akcija, obrana, napad, mislim da su ljudi mogli uživati jednostavno. PPD Zagreb je sa 8 bodova i dalje na 7. mjestu svoje ljestvice. Isto toliko bodova ima i šestoplasirani Elverum, a Vardar je 5 iz 9 bodova. Danski Aalborg je s 20 bodova, Kiel s 19 bodova, oni su pak osigurali izravan plasman u četvrtfinale. Naš prvak će u ovom tjednu protiv Aalborga pokušati doći do pobjede koja bi ga mogla odvesti u osminu finala. A u susretu 9. kola EHF Europske lige rukometaši Nexea poraženi su na gostovanju u Španjolskoj od domaće La Rioja 31-30. Našički su rukometaši, unatoč izostanku nekolicine bitnih igrača, odigrali odličnu utakmicu i da su samo malo bili više koncentrirani i mirniji u posljednjih 5 minuta, sigurni smo upisali bi nova dva boda. Jako puno isključenja smo imali u odbrani, smo mislim cijelo drugo poluvrijeme igrali sa igračem manje. Jako je teško tako pobediti jednu kvalitetnu ekipu i stvarno bih čestitao mojim momcima na borbi, stvarno su imali do kraja, možda je malo koncentracije falilo na kraju da mi to preokrenemo u našu korist, ali stvarno ne možemo ništa, ne mogu ništa nikome da ništa da zamjerim i stvarno još jednom bih im čestitao. Ladiohi, kao što si rekao, utakmica je vrlo bitna, mi smo se već plasirali. Pa da, naravno, ali mi smo ušli u utakmicu da dobijemo, to nema govora o tome, stvarno smo izginuli do kraja. Unatoč porazu, Nexe će grupnu fazu natjecanja sigurno završiti na 3. mjestu, a u posljednjem 10. kolu ovog utorka na svom terenu ugostit će jaku ekipu Magdeburg. U rukometnim minutama emisije Sport nedjeljom iznimam je čast predstaviti izbornika rukometne muške reprezentacije Hrvoja Horvata. Pustili smo čovjeka, a naš je prijatelj, nek malo odmori, udahne, istegne, prepone, sve napiše na papir šta je bilo, kako je bilo na Eurosmotri. Vi ste svi poštovani gledatelji vidjeli kako je to sve skupa izgledalo. I evo ga, sad ga imamo uoči, evo još 8 dana praktički od danas, pa se okuplja naša rukometna reprezentacija za onako malo osjetiti situaciju, novu vibru, neke nove ideje. Da ja skratim priču, pozdravljam zaista iskreno Hrvoja Horvata u emisiji. Hrvoje, dobrodošao. Evo, hvala na pozivu i hvala na što misliš na mene, vidim. Jako si obziran. Prošao je sad jedan izvjesni period. Kako diše Hrvoje Horvat? Pa evo, gledamo prema napred, promišljamo kako dalje. Vidjeli ste sami da izišao i novi popis, tako da evo, puno vremena u sportu za okretanje unazad nema. Podvukli jesmo crtu, dobro smo analizirali, nešto smo dobili, nešto smo izgubili, ali evo, mislim da idemo bogati prema napred i gledamo prema sljedećem svjetskom prvenstvu već kroz ove kvalifikacije koje nas čekaju u 4. mjesecu. To ćemo znati tek jel, nakon sraza, jel? Pa u principu sad je nekakva situacija da ni mi ne znamo, da. Spremamo se i na Finsku i na Ukrajinu, oni bi trebali igrati sad u ovom okupljanju u 3. mjesecu, no međutim ne vjerujem da će se to biti moguće odigrati. IHF još nije donio konačnu odluku u kojem smjeru će ona ići, vidit ćemo, ali mi moramo biti spremni na oba dva protivnika i upravo ćemo ovo okupljanje sad iskoristiti za pripremu za te utakmice koje nas čekaju, koje su nam jako bitne. Vratimo sad priču, opet moramo sad vratiti opet priču na prošlost. Kada je završilo Europsko prvenstvo, uvijek kažu nekoliko faktora mora biti odlučujućih za nekakav rezultat. Pa se nekako podvukla crta da je malo lošiji trenutak bio naših vratara, nekonzistentna, ne tvojom krivnjom, postava, misleći prije svega na koronu i sve ono ludilo koje je vladalo, jel bi opet napravio sve isto sa popisom, ajmo od toga trenutka krenuti? Pa u principu ne volim se vraćati puno nazad jer to što je bilo to više zapravo ne postoji, ali teško je sad iz ove perspektive pričati kad se desilo jedno nepredviđeno prvenstvo, jedna situacija koja nikad prije nije bila u sportu ni u jednom velikom prvenstvu, niti vjerujem
da će biti, da će se dešavati. Tako da je jako teško sad pričati iz takve perspektive. Imali smo jednu ideju, radili smo dugo u tom jednom smjeru i to ti se sve zapravo došlo do jedne improvizacije. Znamo i sami šta znači improvizacija u sportu, krpanje, preživljavanje, tako da je teško sad govoriti i o golmanima koji nisu imali standardnu obranu ispred sebe, koji su sigurno sam mogli bolje. Dugnjak nam nije igrao, važni pa, dobro, faktore. Da, isto, povreda. Tako da je jako je teško sad tu ciljano govoriti, pričati samo iz perspektive rukometa i ne uzeti u obzir nekakve objektivne činjenice koje su se tad desile i koje su bile stvarno nevjerojatne za poimanje sporta. Ne, svi znamo šta znači u kolektivnom sportu kad mijenjaš svaki dan po 3-4 igrača. Znači, mi smo bili s 31 igračem na prvenstvu. To je jedna brojka koja je nevjerojatna. Tako da je jako teško. Sigurno da smo nešto dobili, nešto izgubili. Da smo mogli bolje u nekim situacijama i jesmo. Da nam je recimo sad fokus sljedećeg okupljanja će sigurno biti iste obrane poradi na tranziciji, na lakim golovima koji su nam jako nedostajali, ali opet nismo ni imali uigrane nekakve formacije jer se to konstantno sve mijenjalo, tako da je tad bilo i teško imati nešto uigranije tranziciju prema napred, tako da jedna od stvari koje sigurno za promijeniti, koje moramo poboljšati, to su ti laki golovi, to je ta tempo igra prema napred gdje moramo doći do nekakvih lakših golova nego što je sad bilo na ovom prvenstvu, a pokazali jesmo volju, želju, htjenje, ta obrana je štimala, ali za nešto više ipak treba i kontinuiteta. Kroz jedno prvenstvo se raste. Zato su u prvim kolima, kad pričamo, gledamo ne samo rukometna prvenstva, košarkaška, nogometna, uvijek su u tim prvim kolima moguća najveća iznenađenja. I onda ti već drugu bolji, treću, četvrtu, a mi smo, ne znam, petu utakmicu prvenstva, igramo prvu utakmicu prvenstva. Da. I sad je tu jako teško pričati onda o nekom kontinuitetu i ko je tu koliko mogo bolje. Ne? A sigurno da nismo zadovoljni sa osmim mjestom i da jesmo mogli bolje, ali evo kažem, ne treba se okretati puno prema nazad, trebamo gledati prema napred, dobili smo nešto mladih imena, vidjeli su ljudi i opravdali su neki dečki popis, možda tada javnosti još nepoznatim, ali evo dobili smo neka nova imena, tako da vjerujem za dugoročno, za hrvatsku reprezentaciju, za hrvatski rukomet je, može se uzeti puno dobrih stvari. Je li ovo nešto što te, ajde reći tako, trenerski uozbiljilo, da ne kažem ostarilo, da na neki način, ne kažem, sazrelo? Apsolutno. Svaki trening čovjeka radi boljim. Kažu da bi pravi trener mora biti pravi lopov. I moraš zapravo, šta znači lopov? Moraš stalno učiti, moraš stalno raditi na sebi, moraš se stalno nadograđivati. To jedno iskustvo koje dobiješ sa ovakvim natjecanjem je neprocjenjivo. I zapravo, pogotovo još jedno ovakvo natjecanje koje ti jednostavno ne može ti niko drugi ispričati priču, ne može ti niko drugi to reći, da, ne može to nigdje pročitati. Dok ne osjetiš, dok ne osjetiš jedan takav fenomen tog jednog velikog prvenstva. Ne? Tako da je, to te sve obogaćuje, tu sve ako si dovoljno bistar, možeš jako puno naučiti i uzeti iz takvog jednog prvenstva i sigurno da sam puno bolji trener, pogotovo dok radiš takvim vrhunskim dečkima kao što sam ja imao evo priliku. A kažu da pametan će puno naučiti od bedastoga, a bedasti ništa neće naučiti, nažalost, od pametnog, tako da tu se da jako puno stvari napraviti, uzeti i raditi na sebi. Ljudski je bilo, u jednom trenutku si dao izjavu za televiziju gdje si, eto tako, onako, ljuci bio, to se prokomentiralo, reterirao si dan, dva poslije, to je ta faza odrastanja i čovjeka, ali recimo osobno nikad ti ne bi uzeo za nešto loše jedan takav komentar, to pokazuje da imaš krvi u sebi. Pa može se to gledati sa različitih aspekata, tu je bila jedna cijela jedna priča oko toga, uglavnom desilo se što se desilo. Mislim da je primarno reći da kad govoriš o nekom ili o nečemu, to ne govori o nekom ili o nečemu. To isključivo govori o onom koji govori. Tako da svako od nas kad šta kaže, na koji način kaže, samo govori o njemu. To je bila da, jedna situacija gdje se dešavalo puno toga, gdje gledaš igrače koji ti oboljevaju, gdje oni odlaze iz svačionice, ih vodi hitna, gdje ti dolaze zdravi dečki, odlaze bolesni, ovo ono, i to je kulminiralo u toj jednoj situaciji. Tako da zapravo svako se da tu u takvoj jednoj situaciji nešto izvući, nešto naučiti, ali primarno da znamo da to je više govorilo o meni, onaj koji nešto kaže ne govori to onom koji je rekao, već zapravo
unutarnjem stanju govornika. Igračima mi je u toj situaciji najteže. I onda je teško slušati tak nekakve stvari koje se tiču njih direktno, ne? A nije stvarno u redu jer to je jedna situacija gdje ulaze u nekakvu situaciju gdje ti nemaš zapravo bezizlazna. Ne? Ti mijenjaš sastav, ti se krpaš, više gotovo da ni nema šanse za prolazak, oni dalje dolaze, pomažu i zapravo teško je u toj situaciji onda reći koliko neko daje ili ne daje, mislim. Htio si najbolje, to se prokomentiralo i onda gled čuda, nakon toga kad smo mi ovdje u emisiji to tako isprokomentirali da je to tako bilo baš onako srčano, e onda si došao u Hrvatsku i onda ti je bilo, sad slušaj, ja ću tebi kazati, jako si se junački ponio nakon dolaska, ono, no guts, ali ti si ih imao taj dan, došao si nakon Evropskog prvenstva i suočio se sa javnosti. Još jedna tvoja karakteristika. Pozitivna. Gle, opet... Govori, nisam tvoj odvjetnik, ja to govorim, hoću čuti o tebe to. Pa evo... Mogu si reći, mogu doći sutra, dečke, evo čekajte samo malo da pozdravim obitelj, javit ću se, da se prezbrojiš, jel tako? Pa gle, ovako, prvo, već sam rekao, ne volim se puno okretati ono što je bilo. Kad o nekom govoriš nešto ili način na koji govoriš, ne govori to nikom drugom, nego tebi samom. Tako da svako to mora se nositi sa tim šta i kako je rekao i to isključivo govori o tom govorniku. Dobro, ne bi se, se, ne bi se ja sad tu puno vraćao. Jel ti se javio ikako Pero nakon toga? Pa ne bi to niš komentirao. Ne bi, evo uopće, znaš, volio bi rađe da ide tako nekako priča u rukomet smjeru po onom što će biti. I idemo onda u rukomet smjeru, na neki način si rekao. Ajde ovako. Mislim i ti si rekao. Da. Jesam. Došao si onda nazad, ali onda se sastao savjet, jel tako, kućni savjet Hrvatskog rukometnog saveza i onda su rekli, gle, Hrvoje, sada imaš ono, kriterije postavljena lotica, mora se ići na svjetsko prvenstvo. I pretpostavka, moraju igrati najbolji. I normalno je da se da savez promišlja, da gleda dugoročno. Mi smo imali nekakve planove i prije ovog prvenstva gdje se onda neki planovi su se izjelovili, morali smo ih revidirati. Naravno da je esencijalno da se prođu ove kvalifikacije, da se ide prema svjetskom prvenstvu, budući da je ono bitno radi sljedećih olimpijskih igara, što je nama najbitnije zapravo, olimpijske igre 2024. godine i tu uopće nema sumnje, nema uopće govora. Ko što smo rekli, sa osmim mjestom ne možemo biti zadovoljni, isto tako hoćemo proći suveren ove kvalifikacije, želimo na svjetskom prvenstvu se opet uključiti u borbu za medalje, nadamo se da će biti normalno, da će okolnosti biti nekakve sportske, ako ih evo mogu tako nazvati. I naravno na olimpijskim igrama, onda u Parizu, se pokazati u najboljem svjetlu. I sigurno da u tom smjeru promišljamo, gledamo, radimo, jer jednostavno sport je takav da moraš promišljati, gledati i dugoročno, jer stvari se ne mogu samo dešavati preko noći ili od prvenstva do prvenstva ili od mjeseca za mjesec. Tako da mislim da smo tu na dobrom tragu, da savez gleda dugoročno, da tu sa Linom Čerarom na mjestu koordinatora radimo dobre stvari i za budućnost i za hrvatski rukomet i evo u tom smjeru se gleda i sad prema svjetskom prvenstvu u 2023. Upravo sad kad napravimo, da sad ne izlistavam popis jer nije sad to tako je bitno, ali ima nekih igrača koji nisu bili na ovom natjecanju. Pa dobro, apsolutno. To će uvijek će se dešavati. Sad opet je bilo neki igrači radi ozljeda nisu mogli biti na popisu, neki su se nametnuli svojim igrama u klubovima, neki su se nametnuli ovim nekim naknadnim pozivima što su odigrali na ovom prvenstvu dobre zapažene role, tako da je to, ja mislim, normalno i prirodno i jednostavno ti moraš pratiti, gledati i dnevnu i formu igrača i uzeti u obzir sve okolnosti, recimo kvalifikacije se igraju praktički bez treninga, ti se okupljaš, što smo već rekli, u ponedjeljak ideš utorak na put, u srijedu igraš utakmicu, tu je sad jako malo prostora za nekakve mlađe igrače, za neprovjerene situacije, jer je esencijalno za, naravno, za rezultat, za cijelu budućnost rukometa. Ne? Jasno. Tako da puno je tu faktora koji odlučuju o pozivima i naravno da je javnosti uvijek zanimljivije onih 16 koji nisu pozvani nego ovih 16 koji su pozvani, jer to tu se radi nekakve priče. Onda. I to je normalno, prirodno i to je tak bilo prije i bit će poslije. Jesi akceptirao taj dio? Pa je, apsolutno, da. Da je to sastavni dio posla. Je, apsolutno. Je, pa da. Normalna stvar. I zašto to kažem? Sada kada gledamo tu reprezentaciju, neka nova imena, to je vrlo važno naglasiti. Ako već smo pričali o nekim škakljivim temama, onda moramo reći ono što je, što se meni svidjelo da čovjek ima
ovo. Mladi igrači, imamo par nekih novih imena, vrlo zanimljivih, ono, doslovno ko Zeko iz košarice se, pa, ne ti, nego gledajte, stožer se i oni sami. Ja mislim da bez nekakve nove energije, bez nekakvih noviteta, da se jednostavno ne može pratiti dugoročno korak. I moramo malo po malo i moraju se uvoditi nekakva nova imena, tražiti nekakva nova rješenja. Vidjeli ste i sami, bilo je tu i dosta i polemika oko nekih igrača koji su na kraju pokazali da su fantastični, da stvarno hrvatski rukomet ima jednu veliku budućnost. I ono što sam rekao, dobili smo mi puno dobrih stvari u jednom takvom atipičnom prvenstvu i u jednom rezultatu koji nije optimalno. Da je bilo normalno pitanje da li bi dobili šansu. Ali apsolutno, da, i to je jednostavno tako. I sad, da ovih 16 koji su to nije igralo, novih 16 bi došlo i tu bi vjerojatno se neko nametno i neko isplivo. Mm-hmm. Tako da, apsolutno je to jedan takav put koji nekoga iskoristi prije, neko kasnije, nekom se otvori. Imate vrhunskih igrača koji su možda bili iza Domagoja Duvnjaka ili Čupića na krilu, koji nikad nisu uspjeli dobiti pravu šansu i isplivati. A možda bi bili imali karijeru i bolji od njega. Jasno. Ali jednostavno u pravom momentu biti tu gdje trebaš biti je isto faktor jedan u koji ne možeš utjecati. Da, to je taj faktor sreće, taj koji u stvari puno toga i determinira u pojedinim karijerama. Je li sad trenutno sada ipak realno kazati hrvatska rukometna reprezentacija baš nije ono krem de la krem, kad to kažem mislim na 3-4 prve ekipe? Pa gledajte, ovako, tu postoje određenih ciklusa i naravno da se tu neka slika mijenja. Sport ide napred općenito cijeli, tako ide i rukomet napred i sve je jača i jača konkurencija. Prije ste imali možda 2, 3 do 5 reprezentacija koje mogu konkurirati za ta neka polufinala, sad ih je već preko 10. I tu se razvija ta konkurencija i zapravo je sve teže i teže dolazi do tih polufinala. Ne? Naravno da mi imamo određenu problematiku doma sa našom ligom, borba klubova, sve manje djece i sigurno da to je jedna sad cijela druga priča, jedna cijela druga problematika. Naravno da mi više ne možemo reći kad idemo na prvenstvo zlato i ništa drugo ispod zlata nije dobro. Ne? Sigurno da mi želimo zlato i da mi idemo na sljedeće svjetsko prvenstvo, ćemo htjeti osvojiti zlato. E sad, u kojim postupcima je to realno, tu se sad može diskutirati. Jasno. Eto. Ne, u redu, da, ok. Je li te neko sad trenutno posebno inspirira kad govorimo o igri? Jesu li se sad opet pokazali ovi Skandinavci? Jesu te dojmili? Pa sigurno, da, pa gledajte, ima tu puno stilova i svaki ima svoju ljepotu i svoju kvalitetu. Sigurno je taj jedan skandinavski stil sa tom brzinom, sa tom tranzicijom dobrom je jako zanimljiv i lijep za oko. Meni se sviđa jako španjolski stil, vidjeli ste i sami, oni promijene ekipu, dođu sa nekakvim novim imenima, ali budući da imaju jak sustav koji njeguju od najmlađih uzrasta pa sve do seniora, to se zapravo skoro ni ne primijeti. Oni opet dođu u finale i zapravo su ga i trebali osvojiti, tako da opet smo rekli, treba biti dobar lopov. Mi na ovom području imamo jako dobru školu i mi smo jedan od koljevki rukometa. Ali se ne smijemo sramiti reći da su neke reprezentacije nešto razvile, ukrale nešto od nas, od drugih, razvile nešto novo i sad smo mi ti koji bi trebali neke stvari uzimati, usvajati i implementirati u ovaj naš rad, u ovo naše podneblje gdje talenta ima strašno puno, gdje će uvijek biti talentirane djece. No, međutim, mislim da moramo početi malo drugčije promišljati, da moramo početi ipak kroz sustav brusiti taj talent, a ne oslanjati se isključivo na jedan individualizam. Kakvi su bili, ovako pred kraj, kakvi su bili razgovori sa hrvatskim rukometnim savezom, čelnicima? Jel osjećaš da imaš podršku? Evo, može ovako biti pitanje. Pa, apsolutno da nemam podršku, ne bi sad ja sjedio ovdje kao izbornik. Okay, i sigurno da je tu podrška velika i da nije podrška u toj mjeri bila i prije prvenstva, sigurno da nakon jednog osmog mjesta ne bi ja ostao izbornik. Tako da tu jedni temelji štimaju i tu se gledamo dugoročno i evo, na tom tragu je i donešena onda odluka. A naravno da postoje situacije koje su ti manje ugodne ili nisu ugodne, ne? Ali da jedno osmo mjesto ne može biti nama nekakav uspjeh i da ga ne možemo slaviti, to je isto činjenično stanje i naravno da sukladno tome se onda i razgovaralo i promišljalo prema naprijed. Evo sad za kraj, klubski rukomet, naši dragi Zagrebaši, naši dragi Našićani, tvoji Našićani, ajde, znači to tako. Zagreb je malo počeo sad igrati, možemo to tako kazati, tu je, događa se nešto, lijepa stvar je u
Našicama. Kako gledaš na taj klubski rukomet naš, da je još bar koji klub, dva, je, sigurno da, ovako? Da, sigurno da ovo što vidimo svi je jako dobro, da je Zagreb konkurentan, da se bori za prolazak grupe, da Našice su već osigurale prolazak te grupne faze u EHF kupu, zapaženi rezultati, i to je sigurno jako dobro, ali to je malo. Rekao bi da je to je malo. Klubovi se bore sa egzistencijom. Jako je teško danas držati nekakav rukometni klub na nekakvom ozbiljnom nivou i tu nam se baza tanji, tu je kolač svake godine. Evo, mi sad ove godine pričamo, ako na godinu u ovo vrijeme budemo pričali, 15% će situacija sigurno biti teža svakom ligašu, i tu ako ne napravimo neke konkretne korake i ako ne dođe tu nekakva financijska pomoć u smislu nekih olakšica ili način da se počne taj sport ulagati, financirati, da krenemo voditi brigu zapravo više o toj našoj djeci, da ako ne skužimo koliko je sport za djecu bitan i da je to zapravo jedno, uz ovoliko distraktora danas koliko roditelji imaju i problema da odgoje djecu, da je sport jedan od mehanizama koji im tu olakšava, koji djecu gura u jednom zdravom smjeru, i ako se ne pozabavimo tom problematikom, bit će jako teško pratiti korak sa profesionalnim sportom i sa državama koje tu jako puno ulažu i vode brigu o tom. Jasno, Zagreb je činjenica, Zagreb je fakt, Zagreb je rukometni klub, je tradicija, jedna moć, jedan glamur, kažemo to tako, Lige prvaka, ali da je bar više u Zagreb ovakvih kao što je u Nexevu, a? Apsolutno. Pazite, prije je bilo tu sigurno 7-8 klubova gdje je Zagreb se morao dobro pomučiti, gdje se išlo na gostovanje krajnje ozbiljno, gdje se moralo jako pripremati utakmice, gdje se moralo ići sa najjačim snagama. Sad već i Zagreb i Našice koriste recimo Hrvatsku ligu da bi igrali neki koji su igrali manje ili da bi probali neke igrače ili nešto, ali to jednostavno nije problem Zagreba i Našica, to je problem jednostavno financija i sustava financiranja sporta, ničeg drugog. Dobro, tu se mora i Hrvatski rukometni savez malo više postaviti kad govorimo o Hrvatskoj rukometnoj ligi. Mislim da, ali to je gotovo je. Kažu da danas za sport trebaju tri stvari, ne treba puno. Tri stvari, to su novac i novac. Dobro, ok, dobro. Ali za kraj, definitivno, kažu, ovo je nažalost jedan period u kojemu mi uvijek kažemo da smo sa našim ukrajinskim prijateljima, sportašima u ovim trenucima koje se hrvatski čovjek, hrvatski sport itekako osjetio prije 25-30 godina. Šta reći, evo, nakon da je danas 2022. da su moguće ovakve stvari da se dešavaju, evo, stvarno. Znači, deda povuci se, daje, smiri se, stvarno, bavi se unicima. Da, stvarno nevjerojatno da mindset može uopće ići u tom smjeru nakon svega dobrog što se dešavalo zadnjih godina u Europi, kud je sve to išlo, pa i ta Rusija čak je imala stvarno jedne korake gdje si mislio da se ide u nekakvom normalizaciji tog cijelog svijeta, i onda se desi ovako nešto preko noći, i evo, šta reći osim dati podršku Ukrajincima i moliti se da se to što prije sve smiri. Hrvoje, hvala ti lijepa na dolasku u emisiju. Hvala ti lijepa na razgovoru. Prošli smo onako malo povijest, bavili smo se sadašnjošću, promišljali onako kratko i budućnost. Želimo ti puno sreće i neka reprezentacija opet malo dobrih vibracija okupi za ovih tjedan dana koliko ćete biti svi zajedno, i da vidimo to svjetsko prvenstvo, ali u pravom smislu riječi. Hvala na pozivu, hvala na podršci, a evo, na nama je sada opravdamo ovo sve što dolazi. E da, to su bile minute hrvatskog rukometa. Dragi prijatelji, idemo dalje. Skelin Monti Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alustolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira.
Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Mikronis. Broj jedan je za tehniku i razne aparate. Dostava diljem zemlje, najbrži su, znate. Kad ljudi jednom dođu, tu se uvijek vrate. To je ime kvalitete, zapamti Mikronis, brate. Odabir za svako, kvaliteta, tradicija, za tehniku je zakon. Izabereš, klikneš, super cijenu platiš. Kad jednom ovdje dođeš, uvijek tu se vratiš. Mikronis. Ponekad, jedan prst je sve što vam treba. Kaži svima sretni prst i uživaj u najjačim bonusima Krokazino. Tvrtka Promo vodeći je proizvođač montažnih kuća u Bosni i Hercegovini i regiji sa 60-godišnjim iskustvom u proizvodnji. Posljednjih godina prisutni su u Skandinaviji kao i drugim zemljama zapadne Europe. Kupcima nude fleksibilne i funkcionalne kuće koje je jednostavno prilagoditi individualnim potrebama. Misija tvrtke je izgradnja domova u kojima ćete se zaista dobro osjećati. Sve što trebate za novi dom, Promo. Autoprikolice HR je specijalizirana trgovina za prodaju autoprikolica, rezervnih dijelova i opreme. U ponudu imamo i veliki izbor rezervnih dijelova i dodatne opreme za autoprikolice renomiranih europskih proizvođača. Iza nas stoje tisuće zadovoljnih kupaca i preko 10.000 prodanih autoprikolica. Posjetite nas i uvjerite se u kvalitetu naše ponude. Autoprikolice HR. Dođite i uživajte u našoj domaćoj kuhinji i prirodnom okruženju na dvije predivne terase. Mislili smo i na vaše najmlađe koji će u svom Kids Corneru moći igrati se dok vi u miru uživate u specijalitetima našeg šefa kuhinje. Život je kao more. Ponekad je tih i miran, a ponekad uzburkan. Ali nakon svake nevere dolazi sunce i naš brod plovi dalje. Jadransko osiguranje širi se izvan Hrvatske i postaje Adriatic osiguranje. Budite uz nas i na ovoj plovidbi, jer kad smo sami, mi smo samo kap. Ali kad smo zajedno, mi postajemo ocean. Adriatic osiguranje. Za plovidbe pred vama. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i fritto misli. Maredo, ručak za bolji dan. Uvijek volimo govoriti o našem plivanju, ovo je idealna prilika, HEP meeting na Sveticama, da vidimo u stvari trenutno što Hrvatska ima. Meeting koji je u kalendaru natjecanja Europske federacije, a u krajnjoj liniji ono što je vrlo važno, jer ovdje rezultati koji se naprave kada je reprezentacija u pitanju, bodovat će se ili ulazit će u zbir za svjetsko prvenstvo, potrudit će se naši sportaši, ali i strani natjecatelji. Predsjednik Saveza je s nama, Vladislav Veselica. Vladislave, ajde ovako kratko, od kad se nismo vidjeli, puno toga se lijepog dogodilo u plivanju općenito. Hrvatska prvi put u povijesti ima potpredsjednika Lene i u principu vjerujem da ta situacija otvara novu perspektivu i boljita hrvatskog plivanja. Dobili smo čovjeka
na vrlo važnoj funkciji Josipa Varvulića, doktora Josipa Varvulića, kao prvog do predsjednika Lene? Pa mislim da je to odličan izbor, kao i Antonio Sila, oba dvojica od dugo godina poznaje, to su kao prvo stvarni ljudi, iznimni intelektualci u svojim profesijama i veliki zaljubljenici u plivanje i plivački sport. Ono što je u principu plebiscitarno podržala Skupština Lene je njihov zahtjev da se transparentnije radi i vjerujem da će to u komunikaciji sa zemljama članicama i svim partnerima doprinijeti razvoju plivačkog sporta u Europi i u Hrvatskoj. Kad govorimo o Hrvatskoj, posjetio nas je ne tako davno čelnik Svjetske federacije, imamo dobru priču u Leni. Još nam samo onaj mali vakum ovih reprezentativnih rezultata nedostaje jedan pravi, dobar rezultat. Osim ove, znači, pozicioniranje hrvatskog plivanja u krovnim institucijama dolazi jedno bolje doba za hrvatsko plivanje, jer je stasala jedna iznimna generacija juniora na čelu sa Janom Pavalić, europskom juniorskom prvakinjom. Mislim da je stručan rad isto na jednom zavidnom nivou i da vjerujem da ćemo već u Parizu obradovati hrvatsku sportsku javnost. Kad ćemo doživjeti ponovno onaka velika finala kao 90. i početak 2000. Imamo adute, imamo sjajne plivače. Pa imamo izjemnu generaciju mladih plivača i mi smo u principu sve naše resurse usmjerili da surađujemo sa najboljom svjetskom strukom. Znači, trener Ivan Petro, koji je stvorio nekoliko svjetskih prvaka i europskih prvaka, je naš partner, surađujemo s njim, imamo izjemno stručni stožer u kojem je i profesorica sa Kineziološkog fakulteta Dejana Karaula, Domagoj Zajec, Mate Ružić i Lovrenco Franičević i ostali. Prema tome, to su ljudi u najboljim godina, oni su u principu spremni dalje učiti, to je, mislim, temelj. Prema tome, neću biti nikakav prorok, a vjerujem da ćemo u Parizu iznenaditi u pozitivnu sportsku javnost u Republici Hrvatskoj. I kažu onako sportski kuloari, sportski hodnici, u posljednje vrijeme, ako želiš znati kakvo je stanje u hrvatskom sportu, pitaj određene ljude koji su vrhu naših saveza, jedan od njih je i Vladislav Veselica. Kuda nam ide hrvatski sport, Vladislav? Vlada svake godine se više izdvaja za sport što se tuče, znači udjela u proračunu, ali vjerujem da u principu se to može još popraviti. Mi smo partneri sa Vladom RH kao savez, imamo dobru komunikaciju sa resornim ministarstvom, a u principu sve je do ljudi. Ako ljudi nemaju emociju, badava sredstva, badava sve, prema tome mislim da moramo imati strategiju sporta i u principu nekoliko entuzijasta, onda će rezultati doći same po sebi. A ja bih rekao, najveći rezultat je da su u principu, s obzirom da nam stari stanovništvo, sve više ljudi bavi sa sportom. To bi onda u principu bila prava pobjeda sporta. Naravno da je vrhunski sport primaran, ali kad vidim samo da se u Francuskoj 2 milijuna ljudi rekreativno bavi plivanjem, to su brojke koje su nama sada nedostigne, ali vjerujem da ćemo biti jedna aktivna sportska nacija, mi da je to ključni cilj. Vladislav, hvala lijepa na razgovoru i s guštom pratimo plivanje, ono je to zaslužilo. Hvala vama puno na podršci hrvatskom sportu, hvala lijepo. Igrane su neke od utakmica prve hrvatske nogometne lige. U 26. kolu Lokomotiva i Osijek igrali su bez golova 0-0. Dinamo je pobjedio Šibenik s 3-0, a Rijeka Slaven Belupo također 3-0. U 22. kolu HT Premier lige Cibona je u gostima pobjedila Šibenik 87-62. Alkar je na gripama bio bolji od Splita 87-78. Split je i dalje prvi, Cibona treća, Alkar sedmi, dok je Šibenik na osmoj poziciji. Hrvatska ženska rukometna reprezentacija izgubila je u Koprivnici od Francuske 21-19 utakmici trećeg kola skupine 4 kvalifikacija za europsko prvenstvo. Rukometaši Zagreba bili su blizu senzacije u Ligi prvaka, utakmici s Kilom izgubili su u posljednjoj sekundi 28-27, a poraženi su i rukometaši Nexe, u Španjolskoj bolja je bila La Roja 31-30.
Petra Martić nije uspjela izboriti četvrtfinale VTA turnira u meksičkom Montereju. Izgubila je od Čehinje Buzukove 6-4, 6-2. Odbojkašice Mladosti završile su europski put u polufinalu CEF Kupa. Stuttgart je bio bolji 3-0, no čestitke mladostašicama za dobar rezultat. U vaterpolskoj A1 ligi Poški je izgubio od Najsa 11-7, a u Premier ligi Splitski Jadran je bio bolji od Jadrana iz Herceg Novog 11-6. Atin Srbić, olimpijski srebrni, otkazao je finale u Dohi na svjetskom kupu zbog ozljede ključne kosti. Došli smo do samog kraja, dragi prijatelji, vjerujem da ste uživali, da vam je bilo ugodno, da ste ovih 90 minuta proveli u zanimljivim praćenjima svega onoga što smo i u stvari akceptiranju onoga što se kazalo, ne sa moje, nego sa strane naših gostiju. Vjerujem da će tako biti interesantno i za tjedan dana, kada ćemo se naći na istom mjestu u isto vrijeme, sa nekim novim aktualnostima, a sve propušteno iz emisije na jednom mjestu na portalu sportnedjeljom.hr, a ono što radimo kroz tjedan, s kim se družimo, je li to Zorko Frančić ili je to Livaja, pogledajte na našim društvenim mrežama. Za tjedan dana u isto vrijeme, sportski pozdrav!